Nova labinska boćarska dvorana bila je domaćin završnice državnog prvenstva u boćanju za žene na kojem su nastupile 4 najbolje ekipe iz prvoga dijela natjecanja. Prvak u prvenstvu domaći boćarski klub Labin, drugoplasirana Komiža, trećeplasirana škola boćanja Čavle i četvrta riječka Drenova. U polufinalnim susretima Labin je uvjerljivo pobijedio Drenovo 24, a škola boćanja Čavle Komižu sa 18-6, pa je finalni susret donio ogled dva zadnja prvaka države. Finalistice, Labin i školu boćanja Čavle, predvodile su dvije trenutačno najbolje boćarice u državi. Reprezentativke Karolina Bajrić, najbolja seniorka u 2018. i Nives Jelovica, najbolja sportašica Istre za prošlu godinu. Ovo je po prvi puta da Hrvatski boćarski savez skupa sa domaćinom ženskim boćarskim klubom Labin organizira završnicu 4 najbolje ekipe tijekom regularnih dijela sezone. U prvoj ligi nastupaju 6 klubova, dok imamo još u Primorsko-goranskoj županiji samo našu općinsku ligu od 6 klubova. Registrirano je recimo oko 100-tinjak igračica i naši rezultati na velikim natjecanjima su izuzetni. Dakle, imamo višestruke prvake svijeta danas ovdje, to je Nives Jelovica, imamo drugu u svijetu, to je Karolina Bajrić, tako da smo, što se tiče ženskog boćanja, strašno jaki, znači među top 4 reprezentacije na svijetu. U prvoj fazi finala igrali su se discipline pojedinačno klasično, par klasično i trojka klasično. Da će ovo biti izuzetno zanimljiv i neizvjestan dvoboj, bilo je očito od prve boće jer su gošće vrlo uvjerljivo slavile u jednom paru i trojki, dok je Jelovica na nuli ostavila Nikol Marelju Bošnjak. Prvi dio otvorili smo, što se mene tiče, jako dobro, a su igračice su malo, vidi se, u tremi, što je, nadam se, pozitivna. Dva para smo otvorili smo malo slabije, znači počeli smo sa gubljenjem rezultata, međutim jedan jači par se počeo dizati i sad trenutno je u vodstvu. Trojka nam je malo popustila u posljednjem dijelu pol sata prije kraja, no nadamo se da će se uspjeti izvući. A za drugi par, znači Snježana i Janika, nikako da uhvate svoj ritam i vidi se da ih je trema malo pojela, no nadamo se da će u drugom dijelu barem tu tremu malo popustiti i da će izvući. U vrlo neizvjesnom drugom paru Labinjanke Grubiša i Tončinić po isteku vremena stigle su do pobjedonosnog boda za 10-9, što je značilo 4-4 nakon prvog kruga igara. Vidi se kvaliteta i nas i njih, znači dva odlična kluba igraju finale. Smatram da je rezultat realan. Ja osobno se nisam snašla u pojedinačnom, a par je ispao jako napet. Smatram da će utakmica do kraja biti jako napeta. Mi bi naravno voljeli pobjedu, to je sportski, ali želimo sreću jednima i drugima. U drugom krugu igralo se brzinsko izbijanje, precizno valjanje i brzinsko štafetno izbijanje. Možda trenutak odluke dogodio se u brzinskom izbijanju gdje se mlada Josipa Lanča prometnula u junakinju ovog susreta. Iako je u dvoboju protiv Virginije Bajrić bila potpuni outsider, Josipa je u sjajnih 5 minuta pogodila 26 boća, 2 više od Bajrićke, što je značilo i osvajanje velika 2 boda za svoju ekipu. U tehničkim disciplinama svoje sjajno odradila i Nives Jelovica, dok su gošće bile bolje u preostala 2 susreta, pa se u posljednji krug ušlo s rezultatom 8-8. Vrlo je napeto, znači 8-8. Nama su potrebne 3 dobivene igre da dobijemo utakmicu. S obzirom da je Labin prvi u regionalnom dijelu, 12 nam nije dovoljno. Potrudit ćemo se, šta bude, bolje će pobijediti. Sretno svima. Kako je bilo u štafetno izbijanje? Super, ja sam zadovoljna rezultatom, s obzirom da sad malo više treniramo klasiku, manje gume. Ovo je odličan rezultat, a šta bi tek bilo sa treligom.
Nama je dovoljno 12 bodova, znači 2 pobjede. Međutim, teško je to prognozirati. Jako smo zadovoljni da smo uspjeli pobijediti Brzinsko, to nismo recimo očekivali. Precizno valjanje je uvijek sreća, tako da je sad neriješeno. A štafetu teško je pobijediti Sestre Bajrić, to smo znali i prije, tako da je rezultat više manje očekivan. Sad slijedi treći dio, šta očekujete? Pa još 2 pobjede i to je to. Krenuo je treći, odlučujući krug u kojem su se igrale discipline pojedinačno klasično, par, krug, bližanje i zbijanje u krug, te trojka klasično. Labinjankama su trebali 2 pobjede za naslov i na kraju su ih i ostvarile. Jelovica je odradila sjajno i svoju treću disciplinu, pobjedivši u krugu Doru Fučak 27-17, da bi sjajno odigrala i trojka Grubiša Tončinić-Ujčić, koja je na nuli ostavila suparnice, što je značilo kraj gostujućih nadanja. Sjajna i dramatična utakmica finala doigravanja završila je na kraju 12-12, što je Labinjankama bilo dovoljno za veliko slavlje i osvajanje naslova prvakinja Hrvatske. Labinjanke su tako nakon 1 godine vratile pokal u svoje vitrine te izborile i nastup u Ligi prvakinja. Nakon završetka utakmice svečano su dodijeljene i nagrade. Predsjednik domaćeg kluba Dino Škopac dobio je priznanje za doprinos u razvoju bočanja i uspješno organiziranu završnicu turnira. Dorotea Maršanić proglašena je najboljom valjačicom. Karolina Bajrić najbolja izbijačica turnira, a Nives Jelovica najbolja igračica turnira. Nakon toga je gradonačelnik grada Labina, Valter Glavičić, predao kapetanici Labina, Tanji Grubiši, pehar u trajno vlasništvo i prijelazni pehar koji će u narednih godinu dana krasiti vitrine Labinskog kluba. Pa presudila je pobjeda brzinskom izbijanju, po meni, da. Očekivao sam ovakav rezultat i evo, šta reći, malo sam uzbuđen, ali evo, stvarno čestitke curama, odradile su danas sve i ove kruna sezone, tako da sad nas čeka borba u kupu prvaka. Nove državne prvakinje, bočarice Labina, nastupile su u sastavu Tanja Grubiša, Nives Jelovica, Dijana Baran, Karmen Benazić, Snježana Klanjac, Sandra Novaković, Vesna Tončinić, Anika Ujčić, Romana Cvečić, Lana Stepančić, Josipa Lanča i Natali Krajcar. Očekivano derbi utakmica finala prvenstva Hrvatske ekipnog u ženskoj konkurenciji seniorskoj. Po meni 2 najjače ekipe u prvenstvu, Labinjanke koje su jednostavno iskoristile prednost svog domaćeg terena i moram naglasiti, osvojile prvenstvo ne pobjedivši utakmicu. Takve su propozicije našeg takmičenja i ja im čestitam iskreno. Nadam se da ćemo biti dobri takmičari iduće sezone. Ipak naš prosjek godina je na ovom prvenstvu bio 17,5 godina, što nam daje za pravo očekivati kad nam stasa još malo ovih mladih cura da možemo ponovno osvojiti tu krunu. Nakon 5 osvojenih u zadnjih 6 godina, tako da evo, to je naš zalog za budućnost i to je to. Hvala vama. Prvak države Labin i škola bočanja Čavle kao domaćin nastupiti će na završnici Kupa europskih prvakinja koji će se igrati od 14. do 16. lipnja u Rijeci.